Istraživanje koje je provela Udruga za ljudska prava i građansku participaciju Pariter ukazao je na alarmantne podatke o menstrualnom siromaštvu. Trećina žena u Hrvatskoj prisiljena je štedjeti na ulošcima jer su im preskupi te im kupuju manje kvalitetne menstrualne potrepštine, dok se više od 10% žena u Hrvatskoj uopće ne može priuštiti uloške. Stoga je grad Samobor odlučio stati na kraj menstrualnom siromaštvu i osigurati besplatne higijenske uloške za učenice u osnovnim školama. U proračunu smo osigurali 50.000 kuna kao početni iznos kako bismo učenicama u osnovnim školama na području grada Samobora osigurali higijenske potrepštine. Krenuli smo s isporukom po školama, a ono što nam je plan dalje, dakle ovisno o potrebama, povećavat ćemo taj iznos u proračunu. Iz grada su istaknuli kako se nadaju da će u suradnji sa županijom osigurati dispenser za uloške i u srednjim školama. A isto tako, s obzirom da su srednje škole pod ingerencijom Zagrebačke županije, razgovarat ćemo sa županijom i pokušati dogovoriti suradnju kako bismo higijenske potrepštine isporučili i u srednje škole. Gradonačelnica je na kraju istaknula kako je borba protiv menstrualnog siromaštva borba za dostojanstvo žena, jer higijena nije i ne smije biti luksuz.